prijedlog želje je zaista se sučut problemima prosjetivne na predmetnim tugi, žalosti, gubitku ljudskih života. Putim je i svaka nevolja rađa i dobre stvari, a to je da se ljudi udruže i ja se nadam da će se i u Bosni i Hercegovini kao i u Hrvatskoj stvari srediti, da će se obnoviti kuće, da će se obnoviti zemlja, a ono što je najvažnije da će se stvari pokrenuti, ali naravno ljudske živote ne možemo vratiti natrag, ali zbog njih i zbog njihovih obitelji moramo stvari pokrenuti dalje. Kada govorimo o mjerama aktivne politike za zapošljavanje, uvaženi ministar Šamber je mogao bi kuriti da u moj govor nema potrebe jer imamo iste probleme. Od riječi do riječi. Dakle, od mirovinskog sustava koji je prenapregnut do rada na crno, kolektivnih ugovora, zakon o radu, zakon o zaštiti na radu. Pa da vam ne smo mi tu jedan korak malo ispred, da smo što se tiče kolektivnih ugovora, posebno u javnim službama, stvari doveli na ovu realnu razinu, a to znači da kolektivni ugovori odgovaraju snazi i mogućnosti proračuna da ispuni materijalne uvjete koje ti kolektivni ugovori zahtijevaju. Što se tiče rada na crno, rad na crno je nešto što mogu reći da je u ovim našim prostorima uobičajeni način ponašanja i da mnogi ne vide tu nikakvih problema da se radi na crno, ali rad na crno je loš za samog radnika jer nema plaćene doprinose, loš je za gospodarstvo jer su ti gospodarstvenici onda lažno bolje konkurentni nego oni koji plaćaju punu plaću. I druge strane, to je i nešto što je vrlo negativno za samu državu. Stoga ovakve konferencije koje se organiziraju su vrlo vrijedne da možemo zajedno razmotriti mogućnosti i da zajedno surađujemo. Bosna i Hercegovina i Hrvatska surađuju dugo i dugi niz godina i s obzirom da smo mi sada ušli u Europsku uniju, na nama je da vidimo modalitete i načine zapošljavanja radnika Bosne i Hercegovine u Hrvatskoj. Hrvatska je uvijek bila mjesto gdje su se radnici Bosne i Hercegovine zapošljavali. I moramo naći nove načine suradnje i evo, s ove strane, s ove govornice, vas uvjeravam da ćemo sjesti, da ćemo se dogovoriti, da ćemo naći načina na koji ćemo urediti taj, ne bih rekao problem, nego taj proces koji je bio u jedno vrijeme zaustavljen u Europsku uniju, ali s obzirom na potrebe tržišta rada i oporavak tržišta rada u Hrvatskoj, ja se nadam da ćemo uvijek mi svesti i naći modalitete. Kao i Hrvatska, kao i Bosna i Hercegovina imaju isti problemi sa nezaposlenošću. Imamo vrlo visoki broj nezaposlenih, imamo strukturnu nezaposlenost, lošu strukturu nezaposlenih i druge strane imamo isti problem sa nezaposlenošću mladih. Mi smo treća zemlja u Europskoj uniji po broju nezaposlenih mladih ljudi između 15 i 25 godina, a razlog tome je vrlo nepovoljna struktura, većina njih je srednjoškolskog obrazovanja. Najveći problem imamo sa gimnazijalcima, jer završena gimnazija ne znači da imate zanimanje. I to je izazov koji stoji pred nama. Mi smo u krizi od 2008. godine i stoga smo pokrenuli jedino što može država u tom trenutku kada se ne otvaraju radna mjesta, to su aktivne mjere politike zapošljavanja i ova vlada koja je socijaldemokratska vlada je u sam proračun za aktivne mjere politike zapošljavanja izdvojila ove godine preko pola milijarde kuna, što još uvijek nije dovoljno gledajući na ukupne potrebe, a i gledajući na sam budžet. Uveli smo jednu mjeru koja je na početku izazvala vrlo velike kritike, a to je bila mjera rad bez zasnivanja radnog odnosa, nazvali su je Mrsićevi 1600 kuna, bilo je još nekih drugih
imena zaplumljeno. Dakle, u vrijeme kada se ne otvaraju radna mjesta, kada tvrtke ne otvaraju pripravnička mjesta, mi smo odlučili da država izdvaja sredstva i da omogućava mladim ljudima da steknu godinu dana radnog iskustva u tvrtkama, jer većina poslodavaca zapošljava ljude sa nekim iskustvom najmanje od godine dana. Mjera je na početku izazvala vrlo velike kontroverze, više se o njoj pričalo nego o povećanju PDV-a i svaki ima nešto reći o toj mjeri. Međutim, nakon dvije godine provođenja pokazalo se da je ta mjera jedna od najboljih mjera aktivne politike zapošljavanja, jer smo prošle godine preko 15.000 mlađih ljudi zaposlili i omogućili da imaju tu godinu dana radnog iskustva. Mjera kao mjera nije dovoljna, bitno je što ta mjera radi, dakle da li ta mjera pomaže mladim ljudima da se zaposle, i mi smo u sustav uveli praćenje tih mladih ljudi i prema zadnjim podacima za oni koji su ušli u mjeru 2011. i 2012. njih otprilike oko 60% nađe stalno radno mjesto u roku od godine dana. Što govori da je mjera učinkovita, da mjera producira ono što treba, a to je da mladi ljudi nađu svoj posao. Posebno je dobra situacija u realnom sektoru, dakle mi smo odlučili sa tom mjerom izaći u realni sektor i u realnom sektoru je negdje 50% tih mladih ljudi ostane zaposleno kod poslodavca gdje su bili, dakle poslodavac ih prepozna kao osobu koja njemu vrijedi, koja će mu donijeti unapređenje rada u njegovoj tvrtci, a 20% njih se zaposli kod nekog drugog poslodavca u realnom sektoru, što je nama dokaz da nam je bio vrlo hrabar iskorak da izađemo izvan javne službe u realni sektor. Druga mjera aktivne politike zapošljavanja u vrijeme krize, koja je izuzetno dobro polučila uspjeh, je mjera samozapošljavanja. Dakle, država Hrvatska za svakog onog koji odluči izaći na tržište sa svojom idejom, pokušati se na tržištu sa svojim proizvodima ili sa svojim uslugama, daje jednokratnu pomoć od 25.000 kuna uz mogućnost mikrokreditiranja. I tu smo prošle godine negdje preko 2.500 nezaposlenih sugrađana, tako kažem, gurnuli u tržište rada, i od 10 tvrtki koji nastanu iz 10 pokušaja, negdje od prilike među 6 i 7 preživi prvu godinu dana, to znači da nastavlje dalje raditi. To je izuzetno bitna i dobra mjera, jer se očekuje da će ti poslodavci nakon dvije godine dana, dvije ili tri, zaposliti još dodatne ljude, tako da od tih 2.000 računamo da će to narasti da je 5 ili 6.000 u nekom drugom vremenskom vremenu. U 2013. smo preko mjera aktivne politike zapošljavanja zaposlili preko 53.000 ljudi u Hrvatskoj. Napominjem da je negdje stopa nezaposlenosti oko 350.000 u Republici Hrvatskoj. Ove godine bilježimo također porast svih mjera, posebno mjere rad bez zasnivanja radnog odnosa, tako da smo u prvih 4 mjeseca imali 12.000 zahtjeva. Napominjem da smo prošle godine imali 15.000 ljudi koji su bili u ovoj mjeri. Poplave su i ono što poplave i sve ono što rađa iza njih su šansa da se aktivne mjere politike zapošljavanja još više promoviraju. Stoga smo mi odlučili upravo jučer na sjednici upravo vijeća Hrvatskog zavoda za zapošljavanje da se javni radovi omoguće u poplavljenim područjima za sve nezaposlene osobe i da za to imaju pravo na minimalnu plaću, dakle država plaća bruto plaću u iznosu oko 3.500 kuna, imaju pravo na prevoz oko 400 kuna, i te aktivne mjere politike zapošljavanja, dakle javni radovi mogu trajati mjesec dana, 3 mjeseca, ali ne mogu prijeći 6 mjeseci. Na takav način predviđam da ćemo zaposliti između 3 i 5 tisuća ljudi,
na mjerama sanacije, na mjerama popravka nasipa. S druge strane, omogućit ćemo da ti ljudi u tim poplavljenim područjima koji su sada ostali bez ikakvih sredstava, da imaju mogućnost da dođu do tih sredstava i da to upotrebe, koliko vidim i Bosna i Hercegovina je krenula istim putem i to je i cilj ove konferencije da se razmotri načini da vidimo, dijelimo iste i područja rada, iste nam je ekonomije su nam slične, tržište rada nam je slično, tako da je ova konferencija izuzetno važna da se razmjene iskustvo. I za kraj, garancije za mlade, mi smo, Europa je prepoznala problem nezaposlenosti mladih, Hrvatska će imati negdje na raspolaganju oko 160 miliona eura za garanciju za mlade, dakle zapošljavanje mladih ljudi od 15 do 25 godina, to će biti velik izazov zbog problema strukturne nezaposlenosti i ono što na tom području također mislim da možemo razmijeniti puno iskustava, jer imamo iste probleme, imamo isti sistem školovanja, imamo isti problem sa obrazovanjem, imamo isti problem da nam obrazovanje isporučuje kadrove za zavod zapošljavanja. To su sve problemi koji imamo, ali problemi koji se mogu riješiti, tako da se nadam da ovo nije zadnji put da se nađemo zajedno. Mislim da ćemo se barem dva puta godišnje sastajati što u Bosni i Hercegovini, što u Hrvatskoj, da razmijenimo ta iskustva. Probat ćemo se dogovoriti sa kolegama iz Slovenije i drugih zemalja. Jednostavno da na tom području razmijenimo iskustva. Želim vam uspjeh u konferenciji i da ova nepogoda koja nas je snašla sve zajedno dovede do toga da imamo jednu kvalitetu više i da se stvari koje su loše zaborave, a stvari koje su dobre, a jedna od dobrih stvari će biti ovi javni radovi, još i više promoviraju u budućnosti. Hvala.